2:2 nije rezultat koji smo očekivali, kojemu smo se nadali. Očekivali smo jednu tvrdu utakmicu, ali smo išli na pobjedu od samog početka i sa tom namjerom smo ušli u utakmicu. Mislim da utakmice gdje se zabije 2 gola i gdje se stvori nebrojena količina šansi, da smo to trebali privesti u svoju korist i da bi sad bili još radosniji, veseliji i još mirniji i u pripremi utakmici sa Radomljem. U svakom slučaju čestitam igračima na borbi, analizu ćemo napraviti svakako, zato što smatram da smo dosta lako primili ta 2 gola. Idemo dalje, još je ostalo 5 finala i spremit ćemo se maksimalno za svakog od njih. U prvom redu najvažnija utakmica sa Radomljem i mislim da tu moramo pokazati još jedanput da smo prava ekipa, ići ćemo na pobjedu u svakom slučaju i to je tako.